Djeca iz vrtića Eduko danas su posjetila gradonačelnika i tom prilikom pripremila kratak program kako bi prikazali šta su naučili u vrtiću, a gradonačelnik je sa zadovoljstvom pratio njihov nastup i pohvalio njihov trud. Mališani su na kraju posjete gradonačelniku Nihatu Biševcu uručili poklone koji su sami napravili. Ova posjeta dio je aktivnosti koje podstiču najmlađe da se upoznaju sa radom lokalne zajednice.